Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Evo, uvijek pričam o tome kako se na autima najviše prepoznaju i najveću razliku rade one najmanje sitnice, one najmanje detalje. Tako da danas imam jednu posebnu, ajde reći poslasticu za našeg Pugija, ali jedan zanimljiv mod, upgrade. Jedan zanimljiv, ajmo reći tako, upgrade za Pugija. Imam, znači, shift knob od Skunk 2, evo kao kožicu sa crnim koncima, ali odlučio sam ići malo dalje. Karbonski shift knob, znači finish je brutalno dobar. Hoćete možda vidjeti malo bolje. Finish je baš brutalno dobar i full mi se sviđa i mislim da će baš lijepo tu onako izgledat. Ali, ne samo to. Naručili smo i navlak od brušene kože, znači izmijenit ćemo ovu postojeću sa ovom od brušene kože. Tu su bijeli konci. Ispravo sam naručio sa crvenim koncima, ali očito su mi poslali krivo sa bijelim. To jest, čak nisu niti bijeli, više onako crno, ali sivi uglavnom. Kad mi je to došlo, onda sam dobio odličnu ideju što ću dalje raditi što se tiče interijera, tako da to ćete vjerojatno vidjeti s vremenom. Tako da danas ćemo zamijeniti ovu kožu i shift knob na Pugiju. Tako da ajmo za početak skinuti postojeći shift knob i tu kožu, pa ću vam pokazati prilike kako ja to nešto napravim. Uopće nije komplicirano, to može svako od vas napraviti, baš je poprilično easy. Ne zahtijeva nikakvo znanje, ni nikakve pretjerane alate, dovoljan je skalper, jedan ravan odvijač da možete to lakše izvući van i to je to, znači poprilično easy. Uz ovu karbonsku, kako se to zove na hrvatski? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Ne znam, nemam pojma ga se, ručica kao ručica mjenjača. Uglavnom, uz to sam dobio i razne nastavke koje idu unutra, gumeni su ili silikonski, nisam siguran. Uglavnom, njih stavite na postojeću šipku od mjenjača, to stavite gore i to se nareže se unutra, u biti bude full čvrsta. Vidio sam već takav sistem na drugim ručicama mjenjača, tako da stvarno nije problem. Tako da ajmo jednostavno krenuti to, full sam uzbuđen zbog toga jer baš mislim da će biti full onako clean. Do sad sam više išao interijer onako race look i dobio sam ideju za neku drugu kombinaciju, tako da bit će to super. Ako sam staru, nije ovo na nekom lošem stanju, nego jednostavno, ne znam, želim promijeniti. Jedna stvar koja je onako poprilično zanimljiva je kad imate ovako aluminijske po ljeti, kad se to užari, kad to dođe toplo, jako je nezgodno, tako da mislim da će ova karbonska biti super stvar. U redu, i ovako vam izgleda taj okvir, recimo, na koju se stavlja ta koža, platno, što god da za spravlje želite staviti. Poprilično je malo nezgodno se igrat sa time, ali dok ne skužite kako želite pozicionirati tu kožu da vam stoji gore. U redu, kada ste otprilike namjestili kako želite da vam stoji koža, onda trebate zarezati rupice na pozicijama gdje on izlaze, da li vidite, ovo van. Znači tu treba zarezati rupicu i provući to skroz, tako da sad ću ja to napraviti, ima skalper, ovdje.
One eternity later. I eto, to smo uspjeli odraditi, znači vrhovi vire van. Sad, bilo bi super kad biste imali neku klamericu ili nešto, ali ako nemate, mislim da uopće nije neki problem. Dok vam vire van ovi ti dijelovi koji se trebaju zabiti negdje, mislim da je skroz ok, tako da u redu. Probajmo mi sad to namjestiti. U redu, evo, namjestili smo. Ovako izgleda sada. Ne znam da li uspite uopće vidjeti što. Problem broj 1. Nisam uspio pozicionirati konce na rubovima, jer sam primijetio da je koža dizajnirana tako da odgovara A puta A, znači da je ova dužina stranice jednaka kao i ova dužina. Na to nisam uzeo obzir kad sam naručivao kožu, jer ima raznih modela i raznih veličina, tako da to je greška s moje strane i lekcija za vas. Znači, na šta trebate obratiti pozornost kad naručujete ovakve stvari. Ali mislim da izgleda prilično dobro, sad će odgovarati u volanu, ručna koža i tu, izgleda dosta dobro za spravlje. Ništa, ajmo montirati još te shiftnut gore, pokazat ću vam kako sad napraviti. U redu, znači ovdje u vrećici smo dobili te nastavke i vidice za staviti na shift knob, tako da ajmo sad to probati nekako napraviti, složiti. Znači, imate ponuđene razne veličine navoja. Postoje modeli shiftera i bez navoja, tako da dobite ovo i ovdje na različiti fi, od malog pa do većeg. Meni odgovara ovaj tu. Probao sam mali, premali i ovaj je dobar. Na početku bude širi, prema gore se sužuje, tako da kad vi to stavite unutra, to baš lijepo sjedne. Maticu koju smo dobili, dobijete male vidice koje treba staviti unutra. Da se to lijepo nareže unutra na ovaj. Dok vi to vrtite, navoj se unutra narezuje. Ide sve teže i teže. I eto ga, završeno. Završen rezultat. Rušena koža, karbonski shift knob. Ima ovaj full lijepi crveni detalj, mi se baš sviđa. Ovakve sitnice što se tiče interijera rade stvarno veliku promjenu, jer interijer je ono što vi vidite dok se vozite, znači volan, sjedala, sve stvari koje dodirujete daju vam jedan osjećaj dok vozite auto koji vozite, tako da zovu se takozvani driver modes, znači svi modovi, sve što radite, znači sjedala, volan, shiftno, pojasevi, interijer, sve to stvara jedan posebni doživljaj dok vozite auto koji vozite, tako da to su mi jedni najdražih, jer ih vidite dok koristite auto koji imate, tako da. I eto, sekundu ne vidim vas, poslije interijer moda treba napraviti i Dino mod, tako da vas vidim, nice, ok, sad možemo pričati. I eto, to bi bio interijer mod za mod Peugeota. Interijer modovi su dosta bitni po mojem mišljenju, jer kao što sam već prije rekao,
driver's mode, znači to je ono što vi dodirujete, to je ono što vam stvara doživljaj dok vozite auto. Poprilično sam zadovoljan kako je ispalo, u tom nekom smjeru će se kretati i dalje interijer kod Peugeota, tako da stay tuned. Definitivno sljedeći tjedan izaći video kako spuštamo Puga, jer i dalje visok ko koza i treba ga spustiti i onda napraviti optiku i sve, tako da to će biti u sljedećem videu. Ima još materijala što se tiče usisa, sad ćemo silikonske cijevi, tako da i to ćete vidjeti u još sljedećim videima, tako da ima materijala, videa će biti. Hvala ekipa što ste gledali video, puno mi znači, pretplatite se na moj kanal ako već niste, ako jeste vam hvala, ostavite like na video ako vam se sviđa video i vidimo se u sljedećem vlogu i da onda peace!